da bi predsjednik trebao, dakle, ako ne želi biti jednog od kandidata koji se javili, da onda obavijesti Državno sudbeno vijeće da se ponovo raspiše poziv. Dakle, pravna norma ne može predvidjeti sve situacije koje se mogu dogoditi, pa Zakon o sudovima nije predvidio tu situaciju ako predsjednik Republike ne predloži, odnosno ne obavijesti Državno sudbeno vijeće, ali mislim da je u interesu predsjedniku Republike da izbjegnemo nekakvu krizu sudbene vlasti, pa da dakle, obavijesti Državno sudbeno vijeće da ne prihvaća niti jedno od tri kandidata i da se ponovo raspiše poziv. Dakle, poziv tu i služi da se svi koji žele biti predsjednici Vrhovnog suda i koji ispunjavaju uvjete jave na taj poziv. Tako da, evo, i on je trajao 30 dana, tako da, evo, očekujem ako se dogodi da predsjednik Republike obavijesti Državno sudbeno vijeće, da se ponovo raspiše poziv, da se jave svi kandidati. Oni su određeni kandidati prema Zakonu o sudovima, dakle, predsjednik je dužan, dakle, predložiti, odnosno, prvo uputiti prijedloge na opću sjednicu Vrhovnog suda i nadležnom saborskom odboru, nakon toga je predložiti Hrvatskom saboru da izabere predsjednika Vrhovnog suda. Ako predsjednik ne predloži, kao što je najavio, da neće predložiti nikoga od ovih koji su se kandidirali na javni natječaj? Pa ja očekujem od predsjednika da poštuje proceduru koja je utvrđena Zakonom o sudovima. U najmanju ruku, ako želi predložiti nikog od ova tri kandidata koji su se javili, da se obrati Državnom sudbenom vijeću, pa da se ponovno raspiše poziv za izbor predsjednika Vrhovnog suda.